Venga. Je li tu smjerno pokušaj obrane Dragana Kovačevića ili mislite da ima nešto obrane? Mi ćemo to staviti istražnim tijelima, nećemo ulaziti u takve špekulacije, bih rekao. Međutim, odgovorit ću vam na način da me to ne bi iznenadilo kod Andreja Plenkovića, jer u istom tom nacionalu na koji se pozivate stoji da je njegov odabranik Frane Barbarića, to je ono što smo upozoravali, lagao na sudu u Dubrovniku. E sad, zašto je to bitno? Jedna od optužbi Frani Barbariću, a povezat ću vam vezano na vaše pitanje, jest da je koristio javni novac Hrvatske elektroprivrede kojim se financirao odvjetnički ured od Katičića, glavnog tajnika vladajuće stranke, da bi se s njime financirao privatni detektivi, točno je navedena kompanija koja je angažirala tog privatnog detektiva, da bi se kasnije manipuliralo sa samom istragom, a vidjeli ste sami da je lagao na tom sudu. To je zapravo naš javni novac gdje smo mi plaćali s našim novcem preko odabranika od Plenkovića, kao što je sam Frane Barbarić, da se manipuliraju istrage po javnim poduzećima kako bi predsjednik uprave tadašnji Frane Barbarić ulazio u koštac sa svojim političkim protivnicima koji su se željeli kandidirati za mjesto predsjednika uprave HEP-a. Ako je to dozvolio Andrej Plenković preko svoga odabranika, preko svoga štićenika Frane Barbarića, ako je dozvolio da se preko naših javnih novaca i preko Hrvatske elektroprivrede financiraju partijski dernici i da se financiraju mediji, ne vidim zbog čega bi izuzeli ga iz ovakvih optužbi da je htio možda namjestiti predsjedniku države. Što se tiče Andreja Plenkovića i njegovog ponašanja u smislu Machiavellijevog vladara, dakle, mene to ne bi uopće iznenadilo da je to slučaj.